Još samo kratko vezano uz Davora Filipovića, vidjeli se natpise Nacionala vjerojatno da je navodno tim mjerama osluškivanja ipak i on ušao u te mjere, da je bio u kontaktu sa Škugorom ili imao toga šta nema, rekao da je istina, nije istina. Pa da, on je, koja ima informacije, on je to demantirao, on tvrdi ono što je već i rekao prošli tjedan, da ga poznaje, da ga osobno poznaje, međutim da nikad s njime nije imao telefonski razgovor, da ga je sreo dva ili tri puta, ali ako se ne varam, uz ovaj članak kojega ste mi spomenuli, kojega je objavio jutros Nacional, dobio sam informaciju da iz neslužbenih izvora je DOR takvu informaciju demantirao, da to nije točno. To je ono što ja znam i što mogu reći.